Prije tjedan dana ili manje od tjedan dana na Akademiji likovnih umjetnosti ovdje na Širokom Brijegu prvi put u povijesti sveučilišta obilježili smo završni dan sveučilišta, svečanu sjednicu senata na Akademiji likovnih umjetnosti. Zašto? Zato što nam je Akademija ono što mi volimo reći duša sveučilišta. Ali ja bih rekao i duša ovog naroda i duša ove zemlje. Zato što ovdje imamo rezultate. S druge strane, htjeli smo se zahvaliti gradu Širokom Brijegu i županiji Zapadno-Hercegovačkoj koja vas podržava, koja radi s vama i koja brine da ova akademija ima ozbiljne uvjete za rad. Mi, da se učilište u Mostaru upravi, gledamo na vas kao jednu malu obitelj. Obitelj koja je dobro organizirana, koja sustavno radi na svemu onome što čini misija i vizija jedne, a u ovom slučaju konkretnije, Akademije likovnih umjetnosti. Naši gosti na danu sveučilišta, rektorice i rektori iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske, iz javnog života, bili su fascinirani Akademijom. I neke zvučne rektore sa zvučnih, tako da kažem, sveučilišta, kada smo proveli kroz radionice i zgradu, fascinirali su se. I naravno da su rekli, vi imate bolje nego što mi imamo. Da, mi imamo bolje. Ali ono najbolje što mi imamo je ovdje ili kroz generacije naši diplomanti koji stvaraju svoje vrijednosti. Za sve one koji nisu bili na senatu, danas ću ovdje vas informirati, a sad sam to rekao gradonačelniku, predsjedniku gradskog vijeća, današnji dan je povijesni za sveučilište u Mostaru. I slikali smo taj trenutak. Utemeljili smo muzej moderne umjetnosti sveučilišta u Mostaru. To je jedan strateški, vizionarski projekt kojeg ćemo mi dovršiti skoro u najširem smislu i definiciji i koji će imati svoje mjesto u promociji kulturnih vrijednosti ne samo sveučilišta u Mostaru, nego našeg naroda i naše domovine Bosne i Hercegovine. Ovih dana, znajući da ću se susretiti s vama, otišao sam na web stranicu da se još jedan put prisjetim svih tih aktivnosti za koje mi znamo da čine život Akademije likovnih umjetnosti. I mogli smo vidjeti puno, puno toga. I znamo da su one rezultat sjajne organizacije koju vodi vaše vodstvo na čelu sa našim uvaženim dekanom Svetislavom Cvetkovićem. I s te strane smo ponosni kao sveučilište na rad i akademiju. A posebno smo ponosni i sretni za ishode učenja, što je ključna obveza našeg sustava. A između ostalog, te ishode vidimo i ovdje kroz diplome, ali vidimo i kroz ovu ovdje izložbu. Zato vam čestitam na svim rezultatima. I ono što na kraju mogu svjedočiti, budući sam u kontaktu brojnih pojedinaca, ako hoćete i decision makera, i važnih i utjecajnih osoba u društvenom životu. O Akademiji likovnih umjetnosti na Širokom Brijegu, sveučilišta u Mostaru, se govori, priča i svjedoči. Vi kao pojedinci i ova institucija svojevrsni ste brend koji se širi daleko šire i dalje nego što je naš prostor koji je dimenzioniran sveučilištom u Mostaru. A to su vaše vrijednosti. Zato vam svima, poštovani dekane, čestitam, gospodine gradonačelnice i predsjedniče vijeća, čestitam i vama. Ovo je ponos, ne samo sveučilišta, ovo je zajednički naš ponos. Pomozite ga koliko možete, dajte mu stratešku ulogu u razvoju duše jednog naroda ili naroda u Bosni i Hercegovini,
Hvala vam na svemu što ste postigli i sve ono što pomažete da se jedna misija jednog malog, ali ja ću reći svjetskog sveučilišta prenosi sve dalje i dalje. Hvala vam. Danas smo okupljeni ovdje kako bismo zajedno proslavili poseban trenutak u životima ovih mladih ljudi. S ponosom i radošću svjedočimo promociji prvostupnika i diplomanata Akademije likovnih umjetnosti Sveučilišta u Mostaru. Ovo je dan kada slavimo uspjehe, kada slavimo predan rad i kreativnost svakog pojedinca koji je danas ovdje s nama. Dragi diplomanti, vi se danas nalazite pred vratima novog poglavlja u vašim životima i sa sobom nosite znanje, vještine i iskustva stečena kroz godine studija. Vaše studentsko putovanje sazano umjetnosti i kreativnosti nije bilo samo studentska avantura, već je predstavljalo i put samootkrivanja, samoproučavanja i kreativnog izražavanja. Danas, gledajući vas i vaša djela izložena ovdje u galeriji, svjedoci smo vašeg rasta kao pojedinaca koji su posredstvom svojih radova prenijeli poruke, emocije i misli na način koji je teško opisati, na način koji nadmašuje riječ. Akademija likovnih umjetnosti od vas nije stvarala samo umjetnike, već smo nastojali oblikovati vizionare, mlade ljude koji su u stanju mijenjati svijet oko sebe svojim jedinstvenim umjetničkim vizijama i stvaralačkim doprinosima. Stoga, vi niste samo nositelji diploma, vi ste nositelji vizija, snova i nadahnuća koja će oblikovati vašu budućnost, ali i budućnost umjetnosti zajednice kojoj pripadate, a nadamo se da će neki od vas rasti i u globalnim okvirima. Svi se sjećamo trenutka kada smo prvi put zakoračili u prostorije Akademije likovnih umjetnosti, pa tako i vi, s očekivanjima, nadama i željom za izražavanje. Za stvaranjem nečega čime ćete ostaviti vlastiti pečat i trag u društvu. Danas s ponosom gledamo kako se te težnje pretvaraju u stvarnost, jer ste svojim djelima obogatili našu umjetničku zajednicu. Danas je vaš trenutak trijumfa, ali je i također trenutak zahvalnosti. U prvom redu prema vašim obiteljima, prijateljima, nastavnicima i svima onima koji su vas na bilo koji način podržavali tijekom studija. Bez njihove podrške ovi trenuci sigurno ne bi bili mogući. Zato neka vaše diplome, zaslužene vašim trudom i zalaganjem, također budu znak duboke zahvalnosti prema svima koji su bili uz vas na vašem putu. Umjetnost je jezik koji ne poznaje granice, koji povezuje ljude, budi emocije i provocira razmišljanje. Svaki potez kistom, svaka uklesana brazda, svaki urezani trag u baklenoj ploči ili režirana videosekvenca predstavljaju duboku i osobnu izjavu umjetnika. Kroz vaše ruke, vaše umove i vaša djela, dragi prvostupnici i diplomanti, svijet postaje bogatiji i ljepši i taj isti svijet ima potrebu za vašim jedinstvenim doprinosima. Neka vaša mlada umjetnička srca uvijek budu vođena strašću, a vaše ruke neka nastave stvarati umjetnost kojom ćete doticati duše ljudi. Iako umjetnost često ima moć govoriti sama za sebe, želio bih podijeliti citat koji nas jasno podsjeća na važnost vaše uloge u društvu. Pablo Picasso jednom je rekao: umjetnost je laž koja nam pomaže shvatiti istinu. Ovaj citat govori nam o dubokoj moći umjetnosti da osvijetli i razotkrije suštinske istine kojih možda nismo svjesni. I zato vas,
dok stojite danas tu ispred nas, podsjećam da ne zaboravite tu moć koju nosi svaka vaša kreacija. Vaše slike, skulpture, grafike i ostali izrazi umjetnosti mogu poslužiti kao katalizatori promjene, inspirirati druge i svima nama oblikovati svoju budućnost. I da, neki od vas su danas diplomirali, a neki tek ostvarili uvjete za upis diplomskih studija, ali nitko od vas ne smije zaboraviti da je ovo tek početak vaše umjetničke i životne avanture. Stoga čvrsto prigrlite svoje znanje, svoje vještine, svoje snove, svoju strast i hrabro kročite naprijed. Ne bojte se eksperimentirati, ne bojte se izazova, jer upravo u tim trenucima suočavanja s nepoznatim leži prava esencija umjetnosti. Sjetite se da ste vi ti koji pišu i pisat će priču umjetnosti za buduće generacije. Neka vaša djela uvijek svjedoče istinu koju nosite u sebi, bila ona slatka ili gorka, drugima prihvatljiva ili ne. Jer upravo u toj iskrenosti ležat će i snaga vaše umjetnosti. Cijelom u vaše talente i zajedničkom ljubavlju prema umjetnosti u ime Akademije likovnih umjetnosti, njenih nastavnika i djelatnika, kao i sveučilišta u Mostaru, od srca vam čestitam na postignuću koje danas slavimo. Hvala. Na putu prema suncu. Još od najranijih postojanja u čovjeku je bila prisutna potreba da ostavi trag svoje ruke kao znak svjesnosti vlastitog bića, ali kao znak svojeg nastojanja da bude i da kao takav ostane zapamćen i prisutan u duhu onih koji će doći i poslije njega. U dubokom doživljavanju svijeta, u njegovoj kompletnosti života i stvarnosti, i danas je neprocjenjiv izazov čovjeka stvaralca odgovoriti svojim umijećem na ponuđena pitanja koja ga okružuju, zakupljuju, prožimaju svojom lakoćom ili težinom postojanja. I bez obzira o čemu je riječ, iskren čovjek stvarate, pristupa otvorenog srca i dobro razvijenom izvedbom, unosi svoju iskrenu emociju u svoj novi oblik života, na kamenu, papiru, platnu. Svako pojedino novo djelo svjedoči o višeslojnom uranjanju i promišljanju, traganju i lutanju, istraživanju i spoznavanju njegovog autora s naglaskom na njegovu istančanu, duboko duhovnu povezanost s onom iz materijalne pojavnosti, čime ona dobiva jedan svoj novi život, jednu novu i jedinu, neponovljivu stvarnost. Ovim svojim riječima želim potaknuti svakog pojedinog mladog diplomanta da svojom ustrajnošću u radu, koju je započeo u klasi naše akademije, i dalje nastavi njegovati i s vlastitim likovnim instrumentom u dijalogu sa svojim ja, s kontinuiranim imperativom, ovdje i sada, sa svim svojim sumnjama i nadama, da krene graditi vlastiti likovni izričaj. U ovom cjeloživotnom procesu stvaranja koji je pred vama, želim vam da ostanete vjerni sebi i da uspijete pronaći onu materijalnu alatku koja će vam pomoći da njenim suptilnim pokretom određenih psiholoških elemenata izrazite svoj vlastiti zvuk crteža, slike, skulpture, grafike. I danas, kao vrijeme renesanse, želim vam da čin vaših ruku bude sredstvo novih spoznavanja i otkrivanja. Upravo u misli kasne renesanse može se naići na iznimno značajan pojam koncepto, odnosno ideju, koja se iz sfere apsolutnoga spustila u područje estetskog, ljudskog i koja, iako zadržava svoje božansko porijeklo, ona svoje mjesto pronalazi u duhu umjetnika. Unatoč današnjoj surovoj stvarnosti, ispunjene nezdravim urbanih, betonskih i čeličnih konglomerata, otuđenja stresnog životnog tempa i nelagode, bitno je pronaći jedan ideal u vlastitoj nutrini i u njenim dubinama duha. Nužna je potreba za traženjem bitka unutar samog sebe. Prema Jaspersu, bitak je skriven, šuti. Istinski bitak je anoniman. Može ga se uočiti posredstvom vlastita samobitka. Poput njega, svjedoci smo da duhovna situacija danas
iznuđuje svjesnu borbu čovjeka za svoju bit. Potrebno je da čovjek u sebi postavljene pretpostavke ponovno iz ishodišta vlastite autentičnosti proizvede svoj svijet. Potrebno je prijeći svoju granicu tako da se nasluti svoja transcendencija. A to iz srca želim svima vama, dragi diplomanti, da svojim neumornim pokušajima u tišini svog ateljea prevaziđete svakodnevnost naše današnje egzistencije, ponekad i potpuno zatvorene u materiju, i da unatoč samo tome uspijete vidjeti sunce na vrhovima neslućenih dimenzija unutar vašeg vlastitog uvijek novog traženja i pokušaja. Hvala. Gospodo kandidati, budući ste na Akademiji likovnih umjetnosti Sveučilišta u Mostaru, valjano skladan zakonom propisani studij i položili sve ispite, ništa ne priječi da vam se svečano predaju diplome o dostignutom akademskom nazivu. Ipak, prije se morate obvezati svečanom prisegom. Molim vas da ustanete. Prvo, da ćete s dužnim poštovanjem govoriti o Sveučilištu Mostaru i čuvati vrijednost temeljnih načela umjetnosti i znanosti. Zatim, da ćete se sa svekolikom marljivošću založiti kako bi znanje stečeno na Akademiji likovnih umjetnosti Sveučilišta u Mostaru, a učenjem i iskustvom prošireno dalo osnovicu za snažan napredak te pridonijelo boljim uvjetima života našeg naroda. Prisežete li? Prisežem. U ime Akademije likovnih umjetnosti Sveučilišta u Mostaru primam vašu prisegu i smatram je valjanom. Sveučilište Mostaru uručuje vam diplome o valjanom završenom studiju, potvrđuje sva dužna prava i proglašava ih potvrđenima. Mi, ugledom sveučilišta, gospodi kandidatima dodjeljujemo akademski naziv te javno proglašavamo sva prava koja vam pripadaju. Čestitam. Dragi roditelji, rodbino, prijatelji i svi nazočni. Sve vas srdačno pozdravljam i zahvaljujem na dolasku. Danas smo okupljeni kako bismo zajedno proslavili uspjeh svih nas koji završavamo ovu važnu poglavlje u našim životima na Akademiji likovnih umjetnosti Sveučilišta u Mostaru. Prije svega, želim izraziti duboku zahvalnost posebno našim roditeljima i obiteljima, jer su nam bili podrška i oslonac kroz cijelo ovo putovanje. Hvala prijateljima i kolegama s kojima smo dijelili uspone i padove. Profesorima i mentorima, hvala na strpljenju, inspiraciji i vodstvu. Poticali ste nas na razmišljanje, da će mnogi vaši savjeti ostati usađeni u nama kao smjernica za daljnji put. Koliko god su se vremena i generacije promijenile od samog nastanka Akademije do danas, neke stvari uvijek ostaju iste. Sjetite se samo trenutka kada smo kao brucoši prvi put stupili na Akademiju. Neki preplašeni i izgubljeni, a neki puni entuzijazma. Nismo bili svjesni da 5 godina studiranja može proći tako brzo. Niti smo imali viziju u kojem smjeru ćemo razvijati vlastitu kreativnost. A rezultati našeg rada su sada izloženi ovdje u Sveučilišnoj galeriji Akademije likovnih umjetnosti. Bitno je pamtiti one sretne trenutke, poput zajedničkih druženja, likovnih kolonija, ugodnih razgovora o umjetnosti po klasama, do onih izazovnijih, kada bi satima gledali prazno platno, boreći se s pronalaskom vlastitog likovnog rukopisa. Svako jutro bi se uspinjali ovdje na brig i znali ostajati do večernjih sati. Puno je tu sjećanja i lijepih trenutaka, od ispijanja kava u Bali do ozbiljnog rada u klasama. Zajedno smo dijelili posebne trenutke koji se ne zaboravljaju. Akademija nam je pružila prostor gdje smo mogli oblikovati ne samo svoje vještine, već i svoj karakter. Prolazile su generacije, ali ostajao je duh zajedništva, ljubav prema umjetnosti i poštovanje prema onima koji su hodali istim hodnicima prije nas. Isto tako, bitno je obratiti se i budućim generacijama koje dolaze nakon nas. Morate shvatiti da,
ako se zaista želite izgraditi kao umjetnici, iskoristite svaki dragocjeni trenutak na akademiji, u četiri zida vaše klase, koja tijekom studiranja postaje vaš atelje. I ne dozvolite da vas društvo i sporedne stvari odvuku od onog što ovdje stječete. To je razdoblje koje se nikada neće ponoviti. Svatko od nas također ostavlja značajan pečat ovoj ustanovi. Ustanovi čiji je napredak i rast iz godine u godinu vidljiv i primjetan. To nas čini ponosnima, to što smo baš ovdje na Akademiji likovnih umjetnosti na Širokom Brijegu izgradili najvažnije temelje za buduće ostvarivanje kao umjetnici. Sada odlazimo ne samo s diplomama u rukama, već i s pitanjem što sada. To zna biti pomalo teško razdoblje. Ponovno smo brucoši na nekom drugom životnom putu, ali to nas ne smije zaustaviti, jer se na kraju sve posluži na svoje mjesto. Ako se želimo nastaviti graditi kao umjetnici, ne smijemo pasti u zamku. Potrebno je nastaviti stvarati, sudjelovati na raznim izložbama i projektima, kako bi došli u situaciju da nam se otvore mnoge prilike i mnoga vrata u svijetu umjetnosti. Stoga vam svima želim svijetlu budućnost kojim god putem nastavili hoditi i čestitam svima na ovom postignuću. Ovo nije kraj, već početak potpuno novog poglavlja u našim životima. Hvala vam.